evo, nakon ovakvog tjedna u kojem smo imali jako puno velikih političkih događaja, podsjetit ću od boravka američkog nosača aviona u ponedjeljak u Splitu, nakon operacije NATO-a Neptune Strike, nakon paketa kojeg je vlada donijela za ublažavanje udara na građane i na gospodarstvo zbog rasta cijene energenata vrijednog 4,8 milijardi kuna. Nakon dogovora kojeg sam postigao s predsjednicom komisije o produženju roka za korištenje sredstava iz Europskog fonda solidarnosti za obnovu grada Zagreba od potresa, to je pomaka sa lipnja 2022. na lipanj 2023. što će biti dovoljno vremena da se ta sva sredstva kvalitetno iskoriste za obnovu i Zagreba, naravno onda i Banovine. Nakon strategije poljoprivrede u Hrvatskom saboru i nakon jučerašnjega potpisivanja autoceste Lekenik-Sisak, dakle projekta vrijednog 280 milijuna kuna, koji će značiti život za oporavak i gospodarski razvoj Sisačko-moslavačke županije. Zahvaljujući DORH-u imamo sada jednu novu temu za koju smo, kao što smo imali prilike, vjerojatno i vi i mi, saznati jutros iz medija, kao i cijela javnost, da je jutros očito napravljen pretres kuće ministra Horvata, sada vidim da je on i uhićen i da je očito u tijeku kriminalističko istraživanje. Koliko ja shvaćam ovdje, a znam koliko i vi, vidim da je riječ o nekim događajima iz 2018. dok je on bio ministar gospodarstva u našoj prvoj vladi, o programima koji su se odnosili za potpore poduzetnicima u okviru programa koji se odnosi na nacionalne manjine. Također vidim da se tu spominju u tom istraživanju i drugi dužnosnici, tada ili saborski zastupnik ili šef Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, danas potpredsjednik vlade Milošević i ministar rada gospodin Aladrović, kao i bivši ministar Tolušić. To u svakom slučaju je vrlo indikativan tajming. Tajming nakon ovakvog tjedna i takva ažurnost i ažurnost DORH-a u vezi sa događajima i navodnim kaznenim djelima koji su dogodila 2018. godine. Dakle, ja očekujem da sada svi još jednom potvrdimo da DORH i pravosuđe nisu pod HDZ-ovom šapom, da rade neovisno, da rade samostalno, ali očito da imaju neki svoj razlog za ovakvu dramatičnu žurnost, pa i za korak koji se zove uhićenje ministra koji je na dužnosti u vladi. Dakle, ovo se koliko ja znam dobro još samo jednom, čini se krajem 90. godina. No, za ovakav potez očekujem od DORH-a da obavijesti javnost što je to toliko žurno, dramatično i koji su to razlozi da se u procesnom smislu ide uhićivati ministra. Ministar je, siguran sam, kao što bi učinio svaki član vlade, da ga bilo koje tijelo, je li to USKOK, je li to DORH, je li to policija, nešto želi pitati, ispitati, sigurno bi se i on i svako drugi od nas odazvao pravosudnim tijelima Hrvatske. Dakle, to je prva stvar. To je u eter. Cijeloj javnosti govore ljudi koji ne bi ni po kojoj osnovi trebali imati bilo kakvo saznanje o ovom postupku u fazi predistražnih radnji. Sumnjam da i to nije neko kazneno djelo, dakle neko iz sustava pušta informacije novinarima koji onda to detaljno, temeljito analiziraju, plasiraju javnost i kreiraju dojam nekakve dramatičnosti. Dakle, pozivam DORH, prvo glavnu državnu odvjetnicu, da se javno očituje o čemu se ovdje radi, dakle ovaj trenutak u kojoj bi glavna državna odvjetnica, gospođa Hrvoj Šipek, koju smo dali pozitivnu ocjenu nedavno u Hrvatskom saboru na njeno izvješće, trebala stati pred kamere i objasniti koji su to razlozi takve žurnosti i hitnosti, a koji su to kaznena djela koja navode DORH ili USKOK, ne znam koga, meni sve jedno, meni je tu bitno što ona kaže, da se uhiti ministar na dužnosti. Dakle, to je prvo. I vjerujemo da će oni, ako ih imaju, podastrijeti neke čvrste dokaze i razloge zašto su se odlučili na ovakav potez. A u ovom trenutku meni djeluje nerazmjeran ovaj potez s obzirom na predmet o kojem se radi. Ali oni, siguran sam, vode računa o tome da rade zakonito, nepristrano, pa je njihova dužnost, između ostalog, da je obavljaju
obavijeste hrvatsku javnost što rade, a ne da to radimo mi. Što se tiče političkih posljedica, to je ono što vas naravno najviše interesira. Prvo, parlamentarna većina stabilna. Ja sam, nakon što sam vidio ovu vijest jutros, kontaktirao sve članice i članove parlamentarne većine. Oni su svi stabilni uz vladu i podržavaju, dakle, nikakva izvanrednost nije na dnevnom redu. Što će se događati sa ovim predmetom, vidjet ćemo, jer nemamo pravih saznanja, nemamo pravu informaciju, niti je možemo imati, niti po zakonu, niti na bilo koji drugi način. Kada saznamo više o čemu se radi, onda ćemo donositi odluke. Da odmah ispravim ove krive citate sa presice Hrvatskog marta, čini mi se, u srijedu. Dakle, ja sam tada rekao da meni neće oporba smjenjivati ministre, a ne da to neću učiniti ja ako to odlučim. Dakle, taj krivi citat da leti u eteru već neko vrijeme, dakle, ko je dobro slušao mogao je to shvatiti. Dakle, oporba sigurno ne, a da li ću ja, koji imam stalno na raspolaganju mandate svih članova vlade, nešto odlučiti u ovako posebnim okolnostima, to je drugo pitanje.